Pozdrav, dragi gledatelji. Dobrodošli u specijalnom emisiju večernji podcasta. Danas ćemo pričati o američkim izborima, do kojih je sad ostalo vrlo malo, a i za nas su četiri burne godine. Znači, imamo bome o čemu pričati u ovoj emisiji. Sa mnom su danas ljudi koji su radili burne izbore u Hrvatskoj znači mate mić koji je komunikacijski stručnjak bio kolumnist večernjeg lista a u to mi je najdraža referenca kolumnist večernjeg lista sve drago mi je čut a mogli ste ga zapamtiti u posljednje vrijeme ne tako davno kao šefa kampanje miroslava Škole, škore u predsjedničkoj kampanji a sa mnom je i marijan palić koji je radio kampanju mosta na parlamentarnim izborima da, to je ono bitno napomenuti se radi u za predsjedničke tak. izbore, ne u parlamentarnoj kampanji. No, znači, sada su Biden i Trump četiri dana do izbora. Njihovim stožerima je ludnica. Možete se vas dvoje sjetiti kako je to u stožerima četiri dana do. jel vam je drago da ste sada ovako opušteni i da možete pričati o nekim drugim izborima, a ne biti danas u stožerima par dana do izbora. Uh, pa gledaj moje iskustvo da u stvari kako se intenzivira kampanja tako je sve više prostora za određene pogreške jer je sve veća ludnica, sve manje vremena za fokus na, na određene stvari. Na, intenzivira se aktivnost na društvenim mrežama, intenziviraju se terenske aktivnosti, završni skupovi, potencijalno sučeljavanja ili završni medijski nastupi, tako da jako puno toga ima u jako malo vremena, a šansa da ispravite pogrešku ako je počinite sve manja jer je taj vremenski prozor sve manji. Dakle, ako pogriješite na početku kampanje i najveća pogreška se stigne ispraviti kroz, ako riječ je o predkampanji, kroz nekoliko mjeseci ili o samoj kampanji, imate tri tjedna, prilično se fino daju ispeglati određene pogreške. Ali u zadnjem tjednu nema puno prostora za popravljanje imidža i peglanje pogrešaka tako da je ogroman pritisak a koncentracija ljudi je velika e, e, prodefilira kroz taj stožer i e, kroz prostor u kojem se nalazi cijela ta politička operacija jako jako puno ljudi ne treba zaboraviti da iako su to izbori i mi gledamo isključivo kroz sferu političkog marketinga, važan je i taj dio političkog utjecaja, Tu jako puno ljudi dolazi na sastanke za neku budućnost, pogotovo ako ste kandidat koji ima šansu pobijediti jako puno tu poslovnih ljudi se najavljuje, ljudi iz svijeta, politike, medija, dakle treba održavati neke međupersonalne odnose sa utjecajnim ljudima, dakle ne možete vi reći ja, javit ću vam se poslije izbora. Sve je to nekakva kombinacija razgovora s utjecajnim ljudima, medijskih nastupa, obilaska terena, izrade medijske, inače promičbenih materijala, dakle i medijske strategije i provedbe toga, tako da je to Jako jako intenzivno i, i call center, i mislim, to je jedan, jedna velika operacija čak i u hrvatskim pojmovima, ako želite biti ozbiljni. A američki su, američki su izbori još za nekakvih pet kopalja iznad naših, dakle to je doslovno industrija. Pa da, slušam tebe, a onda mogu zamisliti je šta je industrija. to. je Zapravo ne mogu zamisliti. Teško, Nisam teško. Nisam radio ni hrvatsku kampanju, vjerujem da teško mogu zamisliti. Mogu zamisliti što si ti vidio i doživio, a onda američki izbor Ja sam zamisliti. radio u, u Velikoj Britaniji na referendumu o Brexitu i na, dva put na parlamentarnim izborima bio sam involviran u kampanju konzervativne stranke i kad sam prvi put došao u London u tu njihovu operaciju na u prostor koji su imali za odvojen za stožer za kampanju meni se znači otvorila se jedna skroz nova dimenzija to je bilo tamo negdje prije 5 6 godina sedam koje nisam ja niti mogao Percipira da tako nešto postoji. Da, gledate vi filmove, razmišljaš o tome kako bi to izgledalo, ali kad dođeš tamo i to vidiš. Dakle, to izgleda onako ko svemirski brod, posebni odjeli, stotine računala, stotine ljudi zovu donatore koji su prije 30 godina donirali stranci pokušavaju dobiti donacije za kampanju. Dakle, od pravnog tima, marketinškog tima, tima za koordinaciju terena. I onda kad to sve vidite kako izgleda u uredu, a onda tek odlasci odlasci na teren u, u, u više od 500 izbornih okruga, izborni timovi koji kucaju na vrata. Dakle, to je nešto, to je, to je jedna ogromna mašinerija. A ja bih rekao da su američki izbori još jedna stepenica iznad toga. Dakle, to je jedna, jedna brutalna industrija. Ti, Marijane, ti spavao četiri dana do izbora ovih parlamentarnih. Da, bilo je jako zanimljivo. Meni prva takva nekakva kampanja u politici i iskreno radio sam u jako puno industrija. Nisam očekivao da će biti tako naporno. 28 iznimno intenzivnih dana i, i ovaj, pogotovo ta, tih zadnjih nekoliko dana kad je sam finiš kampanje, ono što je zanimljivo na parlamentarnim izborima da ipak su vidljive nekakve ankete i ti otprilike znaš kako gdje stojiš u kojim područjima i onda u biti moraš dodati još dodatni gas u tim nekakvim područjima da bi uspio pokriti i progurati nekakvog drugog kandidata da prođe u sabor tako da Tih zadnjih par dana je bilo ono jako intenzivno, čak mogu reći da smo mi radili i posljednju noć, znači s četvrtka na petak. Do tri ujutro smo postavljali kampanje za neke kandidate, gurali malo više kako bi im dali taj dodatni boost. Tako da nije bilo spavanja, ali ono u petak u ali u ponoć kad idemo je, na je, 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 Znači sve, sve namješteno vidljivo na face i na drugim kanalima. Ali i tako da nije bilo nikakvih da. kršenja, ali što sam htio reći... Za razliku od moje Za razliku, pa panije, zato sam <laughs> te da kažemo. Čovjek <laughs> koji pamite po izborno, danu, može šutnja kad je, je bila je. tu, tu, tu da. Po dobrom trolanju. <laughs> da, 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 Mi smo dobili ogromnu vidljivost. Čini mi se samo na pojedinim portalima da, da. za koje se radio analitiku nekakvih 300, 400 tisuća otvaranja članaka na to snebivanje pojedinih medija na naše trolanje u, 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 za vrijeme izborne šutnje, koja je za mene besmislena pa je meni osobno... Ja moram reći, ja isto, ako ne razumijemo zašto je i mi imamo poslovno mišljenje članaka sa naslovnice, pazi da ova kolumna se ne pojavi negdje... Potpuno ne zastarjelo, tome, besmisleno, da. i onda je meni još došlo i prirodno to onako i konačno imam priliku na velikoj sceni trolati izbornu <laughs> ta, ta, ta. šutnju. Uh, ja ću samo jednu stvar dodati, pa Marijan može o tome više reći. Meni je a, a evo ti ćeš, mi reći svo, ti ćeš nam reći svoja iskustva. Meni je nevjerojatno zapravo najteže u tih zadnjih danima natjerati klijente da se drže strategije jer njima se svima radi o biti ili ne biti. I jako je teško reći uvijek dođu u ono, a šta još možemo, ajmo još nešto. Mislim, ne Isplanirali smo svoje aktivnosti, nema potrebe da izmišljamo toplu vodu, da, da. a da još nešto da, da se osiguramo. Jer naravno mi koji radimo to profesionalno gledamo, gledamo apsolutno što smo zacrtali, što očekujemo koji su neki ciljevi i na temelju toga smo osmislili strategiju koja onda normalno ide. Dakle, nama to ide kao potraci. A njima kako se dan približava, jer su, to su političari, njima se radi o izboru ili ne izboru, naravno hoće li biti na funkciji koji priželjkuju ili ne i onda kod njih pritisak dodatno raste. Tako su riskirali dobre poslove i karijere da bi ušli tako Je, politiku. tako je, I, onda, i onda pritisak raste i onda kreće izmišljanje tople vode četrdeset hmm. 48 sati, po mojoj procjeni moja iskustva za sadašnje, kaj 48 sati prije šutnje, a dva zadnja 24 sata su ko preživi pričaće. Dakle, to je onako gdje, gdje doslovno molite da se niko ne sjeti neke nove genijalne ideje koje bi sad mogli nešto a šta misliš koliko onda uopće Trump je u dosluhu s nekom strategijom? Ma ja, nema <laughs> da, da, da. Kaj je ovo, Trump <laughs> njegov... je klient, njemu kaže to je strategija. Čak je njegov voditelj kampanja rekao da dogovore strategiju, s njim baš je bio na danima komunikacije. Kaže dogovorimo strategiju, sve pet, sve odlično. I evo ga, odjedanput put nekakav tweet koji totalno sve mijenja. I sad smišlja novu strategiju, brani taj tweet. Ono, totalna ludost. I još, još i na dan izbora do danje sekunde ono, moraš gledati i paziti. Pogotovo kad njih kad traje taj dan izborni, do zadnjeg dana moraju paziti zadnje sekunde. oštemator ovo je Mato rekao, to definitivno ovaj, javljaju se ljudi a, i ono daj nas još malo pogore, aj pogora još malo pogore, ali oni ne znaju da smo mi odredili strategiju da su svi jednako i da pratimo ko kako stoji, da guramo one koje lošije stoje malo više i sve, ali ipak ono dolaze pozivi i svi se boje za sebe. Naravno. E, 24 sata se nađe i novac koji do tad nije bilo. Znači, kad se određuje budžet, Uvijek ono nema se, moramo biti konzervativni, mm. ne možemo ali zadnja dvadeset četiri sata odjednom svega ima sve može samo sve ajmo može, nešto, ima. ajmo nešto i to je, to je taj dio koji je pogotovo vjerujem s Trumpom beskrajno zabavan ja mislim da njegovu kampanju doduše on ima puno širi tim nego što mi uopće možemo zamisliti mislim da njegovu kampanju mogu voditi samo ljudi koji su jako dobri improvizatori ljudi koji se brzo misle i mogu brzo snaći neko koji je recimo jako sistematičan ali je, ali je sporiji u toj improvizaciji i s njim, ne, ja, mm. rekao bih da takav karakter je osuđena propa sa kandidatima poput Trumpa, jer on u pet minuta stvori situaciju koju do jučer niko nije mislio, do prije pet minuta nismo mislili da ta situacija će postojati. Dobro, spomenuli smo kako je vama bilo u kampanji, spomenuli smo Trumpa, sad vi ste radili kampanje znači skoro četiri godine iza legendarnih izbora 2016. iza Brexita, mm -hmm. koliko je u vašem radu bilo toga legacija tih izbora 2016. i Brexita. Znači, znamo šta se, koliko toliko znamo većinu toga što se radilo u tim kampanjama, pogotovo u digitalnim medijima, pogotovo je Trump napravio neki veliki breakthrough na Facebooku i uh -huh. društvenim mrežama u kampanji. Sad, znači, koliko ste vi četiri godine poslije toga koristili, koliko toga još uvijek se upotrebljuje, šta je na nekoj većoj skali, što je danas manje? Pa jako puno. Ovaj, posebno video sadržaja, mnoštvo oglasa, praćenja, analitike tih oglasa, koji prolaze, koji ne prolaze, precizno targetiranje određenih skupina ljudi što se ovdje ne koristi i ti pitaš koliko, se, koliko je toga nasljeđeno. Ja mislim da pola političkih stranaka, možda čak i više, uopće nije koristilo te neke stvari koje su bile prije četiri godine normalne tamo u SAD-u i koristile su se u Brexitu. Jer recimo čisti primjer onoga što smo mi radili su dinamični i kratki videići koji imaju nekakav titul ispod gdje ljudi mogu pročitati bilo gdje da se nalaze i slično. A svi ostali skoro su koristili klasični TV format i za društvene mreže. Onda recimo mi smo dosta u 28 dana se koristilo, to jest koristili smo 300 oglasa različitih gdje smo ono gledali šta prolazi, šta ne prolazi, koji target prolazi, koji ne prolazi. U kojem periodu tih 300 oglasa? U 28 dana. Hmm. Znači to je dosta veliko, ali kada opet usporeš brojku sa izborima SAD u SAD-u, gdje je Trump 60 tisuća oglasa dnevno ispuca, on to, on to je ništa. je toliko. <laughs> Ako, da, da, ali mislim mi smo u Hrvatskoj, mi smo u Hrvatskoj definitivno puno više, puno više ispucali nego bilo koja druga stranka, tako da, ali mislim to se vidjelo, ta cijela strategija malo iz Znači izreksita... zapravo možemo jedna digresija reći, ono što pričamo, što ste vas dvoje radili u kampanjama, zapravo nije to da svi koriste u Hrvatskoj, na sreću vas i vaših klijenata, nije da su svi prigrlili sve te taktike, ako mogu tako reći. Tako reć. je, tako je, bar iz moje perspektive, ne znam, ne. Um, neka druga perspektiva, ali ono što sam ja analizirao i pratio definitivno nitko i to je ono nekakva prednost koja je bila na samim tim izborima za, za most i koje, koji, je, se uhvatio tog vala. Evo recimo imali smo oko 13 milijuna video pregleda u 28 dana što je fenomenalan rezultat ja mislim za Hrvatsku. Drugi je bio HDZ sa oko 6 ili 7 milijuna što je ogromna razlika s obzirom na budžete koji su ono, razlika je nevjerojatna u budžetima koliko se potrošilo. Tako da, u biti, taj kvalitetan video sadržaj koji smo prekopirali, ajmo to tako reći, iz SAD-a, sa Brexita, funkcionira i ovdje. Samo što ljudi jednostavno, ja mislim, ne prate toliko trendove, nego ono, u zadnji trend razmišljaju na koji način će složiti kampanju. Ajmo malo ovoga, ajmo malo onog, imamo još mjesec dana, imamo dosta novaca, to ćemo uložiti, bit će sve dobro. Ja mislim da je toga primjer SDP koji je totalno potonio, jer su ono, pristupili dosta onako paušalno cijeloj kampanji. Imali su užasno dosadnu kampanju. A, a možemo reći da su zapravo, birači isto u Americi, u Britaniji, na Facebooku i društvenim mrežama. Samo. Nije to da nisu Hrvati danas na Facebooku pa eto ne treba tamo nego jednostavno... Mislim, ono što ja volim, što volim često reći, uh, ono svi govore kao stariji ljudi nisu na društvenim mrežama, ali jesu kad poglaš i brojku na Facebooku i na Instagramu. Moja baka od 80 godina je na Instagramu. Znači, o čemu mi pričamo? Znači, svi su na društvenim mrežama. Koriste oni TV, gledaju TV naravno, čitaju novine i slično. I svugdje trebaš biti prisutan. Ali jednostavno se moraš prilagoditi po svom budžetu i vidjeti što ti donosi najbolje rezultate. Ono što je velika razlika između Hrvatske i kampanje u SAD-u i u Briti i, i analitika. Gdje praktički kod nas ljudi zacrtaju kampanju, HDZ, SDP, svi oni su imali zacrtane slogane, zacrtane cijele priče, oni su te priče pustili i bubali 30 dana. A ono što, što se Nema radi njedenje, mani, mijenja se. Što pali, što Gleda njema. se šta pali, šta ne pali. Ono mm. što je, je nama bilo super, recimo, i što je jako dobro ispalo je, gledali smo šta su ljudi naj, najviše reagirali u tih dvadesetak dana na društvenim mrežama na našim objavama i mi smo složili završni promo spot na temelju tih stvari. Znači isto nismo izmislili toplu vodu nego smo prekopirali kako se to radi u sad -u i Britaniji. Ja ću ti reći da je moje mišljenje da nakon Brexita i Trumpa u toj političkoj sferi, političkog marketinga pojavilo se dosta pogrešnih percepcija. To je da je dovoljno samo utući novac u internet i sve će biti u redu. Dakle, pojavila se ta fama, znači ja apsolutno podržavam ovo što, što moj dragi prijatelj Marijan kaže, slažem se sa svime. Ali poanta je da mi smo svjesni koliko je digital utjecaj jako. Ali nije jedini ne može pobijediti sam izbore. To je ono što u Hrvatskoj je poruka koja je negdje se zagubila, to je da evo imamo novca, stavit ćemo internet, to je, ja mislim malo još pojačao efekt Mislava Kolakušića recimo da, ili da, živog da, zida, da. ono utućemo neke novce u internet i evo odmah predsjednik države. E vidjeli smo i na slučaju Mislava Kolakušića da to ne ide baš tako, naime Brexit. Nemojmo nikad zaboraviti jaku terensku kampanju, uh, uh, kampanje za izlazak. Nemojmo zaboraviti da su imali većinu tabloida na svoje strani. Dakle, pamtimo bore sa Johnstona i onaj autobus. Crveni autobus. Da. Dakle, poanta je da su najčitaniji tiskani mediji tabloidi bili za Brexit. Dakle, to što je većina medija bila na strani za ostanak, na, oni najčitaniji, uh, uh, neki će reći najveće žutilo, ali su najčitaniji, uh -huh. su bili za izlazak. Kod Trumpa imali smo fantastičnu terensku kampanju sa velikim skupovima i imali smo snažnu podršku Fox Newza kao najgledanije kabelskog uh -huh. TV kanala. Dakle, ni Trump nije samo preko interneta došao, on je naravno neke svoje poruke lakše probio putem interneta nego kroz preko gatekeepera u tradicionalnim hmm. medijima, to znaš sam kako, kako, funkcionira u jednom mediju, da ipak urednik, novinar je prvi neki filter, urednik je drugi filter. Ne, ne. Digitalna platforma omogućava komunikaciju bez tih filtera, bez gatekeepera i to je Trumpu znatno olakšalo, ali to nije jedino. Ovdje to objasniti klijentima koji su samo čuli negdje da se tamo nešto klika, klika se, uzme se Cambridge analitika i odmah se prije. Znači da. To, je, to je bio veliki izazov. S vremenom ja bih rekao ovaj, moj, ja sam uspio to klijentima, evo konkretno Miroslavu Škori, u toj predsjedničkoj kampanji, savršeno dokazati. Mi smo imali jako dobru terensku kampanju, on je često obilazio Hrvatsku, imali smo taj spoj zabave kroz koncerte, plus manja druženja sa aktivistima, plus na kraju oni veliki skupovi, sjetit će se vjerojatni gledatelji onog veličanstvenog skupa u Lisinskom, da, koji je stvarno onda bio praktički tektonski poremećaj u, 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 u tim finalnim, finalnih dva tjedna kampanje. Dakle, Miroslav Škoro je, je, je to shvatio i meni je drago da je jer mislim da smo se zadržali samo uh, uh, s pričom koja je tu bila ajmo reći dominantna kad sam ja došao, to je internet, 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 prije nego što sam ja došao takva je nekakva bila načelna ideja. Bojim se da to ne bi uh, slavno završilo. Tako da... Dobro, to na neki način i dobra vijest. Svi ste gledali ovaj social dilema dokumentara, sve sa strah, znači samo Facebook nam određuje ko će voditi e, najjaču zemlju svijeta i da je tako u Hrvatskoj, znači nije. Nismo došli u tu nije. fazu da Facebook i internet određuje. Mogu samo ja nadodati ovaj ovo što je Matej spominjao, recimo a, tu je most definitivno odigrao i, i sa novim licima u kampanji Grmoja je ono imao jako dobre nastupe, ne samo one, nego svi ostali, Boža Petrov, a, znači imamo a, nove ljude koji su se pojavili, tako da, da, da mislim da je to sve utjecalo oni su dosta bili aktivni po terenu u dalmaciji znači to sve skupa je donijelo do nekakvog rezultata nije samo digital donio ali naravno još neke stvari koje su drugi loše radili koji nisu iskoristili drugi Jednako, mi smo ušli u taj nekakav prostor i, i uzeli smo te birače tu je onda drugo pitanje ok nama facebook je bila jedna jaka strana ali kažeš nije presudna mate ali znamo da je Trump došao iz televizijskog svijeta. Njega su upoznali kao osobu iz televizijske emisije prije svega. Skoro uh -huh. znamo ima medijske nastupe, poznati je zabavljač. Znači druga stvar, znači jedna je Facebook, a da li je jedna od presudnih stvari da bi bio ja kandidat, odličan nastup, TV nastup. Koliko je ono, ono na televiziji? Mislim da je vrlo važno, zato što je televizija još uvijek najutjecajniji medij. To sva istraživanja pokazuju. Televizija ima tu specifičnu sposobnost da vam ulazi u dnevni boravak. Vi praktički tu osobu upalivši TV prijemnik puštate u svoju intimu. Televizija je zato jako i, i, i sposobna manipulirati ljudima zato što je M vizualna, vrlo atraktivna i, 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 i jako privlači pozornost i ljude na neki način hipnotizira, da se tako izrazim. Tako da vrlo je važno da je osoba medijski prijemčljiva, pogotovo, pogotovo na televiziji. I rekao bi da pogotovo u ovoj eri kad su se ljudi pomalo zasitili etabliranih političara koji jesu vrlo često vješti komunikatori, ali izgledaju generički, izgledaju kao da su s neke trake svi izašli tvorničke, dakle identični. Ljudi koji imaju određenu osobnost i, i recimo poznati su kao TV lica, ali iz neke druge nepolitičke sfere od prije, danas jako dobro prolaze. To vidimo u slučaju evo i, i Trumpa i Škore, ako ćemo ako ćemo realno, a i Brexit kampanja u dobroj mjeri počivala i na određenim licima koja nisu baš svakidašnja. Boris Johnson, iako je sad premijer, on nije svakidašnji političar, onako neki ispeglan i to, nego onako vrlo vrlo zanimljiv, pomalo često i, i čudan i, i dobro tako ljudi danas Ljudi s osobnošću dobro prolaze. most bračni par, Raspužić je godinama na televiziji bio i jako tako. atraktivan nastup tako. na televiziji. Tako. Da, znači... upravo oni, ali i marin Miletić koji je definitivno naučio komunicirati, koji komunicira kroz svoje podcaste i slično, isto na nekakav drugačiji način dolazi do, do svoje publike tako da, definitivno, to igra veliku Ali Marin medijsko lice, samo tako. više s YouTube-a nego s klasične televizije, ali Da. A s druge strane, Davor Bernardić, Gordan Jadroković, slični, koji nisu možda baš toliko upečatljivi TV nastupu. A onda, oni imaju stranke koje se na druge stvari mogu osloniti. Tako je, s tim da je Jadroković imao na ovim parlamentarnim izborima vrlo zanimljivu personalnu kampanju, po prvi put, gdje je on nekakve svoje vrijednosti, svoj način života, Uh, pa u krajnjoj liniji dio svoje intime izložio biračima i to se pokazalo na broju preferencijalnih glasova. Ljudi više ne žele nekakvog političara koji izgleda ko vješalica za kapute i samo na nju se naljepi, naljepi ovaj nekakva stranačka naljepnica, to sad to je naš i on je, žele malo osobnosti. Jednostavno, mislim da je to posljedica toga što smo sa svih strana bombardirani informacijama. Mi sad više ne primamo informaciju, ljudi gledaju, tele, recimo, dobar, dobar, primjer koliko se trendovi mijenjaju. Prije 5-6 godina, mislim da to i Marijan može potvrditi, jedna od glavnih ajmo reći jedno od glavnih pravila u digitalnom marketingu je bilo nemoj stavljati bitne objave u vrijeme središnjih informativnih emisija ljudi gledaju televiziju neće u tom trenutku sadržaj sa, sa facebooka konzumirati se vremena je toliko promijenila da je sad jedna od glavnih preporuka upravo to napravi, zato što ljudi dok imaju mira gleda televiziju u isto vrijeme malo gledaju i mobitel, uh, uh, konzumi... jednostavno mi smo sad naš mozak toliko hipertrofirao u smislu primanja informacija da mi primamo istovremeno informacije iz pet kanala. To je zašto ljudi više ne mogu u miru no. jedno s drugim popiti kavu, više ne bez, ne bez, iz da, tako je, bez da neko gleda na televiziju pa još malo mobitel i slično. Dakle jednostavno nama je primanje informacije iz jednog izvora postalo dosadno. Dobro, vratimo se američkim izborima, vjerojatno nas ti gledaju oče čuti naše mišljenje, ko će pobijediti kako ide kampanja. Ali da spomenemo i znači, te budžete. Znači, malo ljudi zna da Trump u kampanjama zapravo ima manje sredstava pri ruci nego protokandidati. Hillary Clinton imala ukupni veći budžet, evo, pripremajući se za ovoj misli, provjerio sam Biden i njegov kamp imaju više sredstava pri ruci. Nije, znači, Trump je neki milioner i republikanci su bogataši koji ne žele plaćati poreze, pa evo, dali svi Trumpu. Znači, ovaj suparnički kamp ima više sredstava i to značajno, rekao bih. I onda opet e, Trumpov tabor napravi takav veliki uspjeh, što na internetu, što... Ono, Trump opet specifičan, svi znamo da njegova najjača snaga su mitinzi uživo. Mm -hmm. To naravno, Kad je bila koronavirus, to bi njemu bio veliki minus da ne može imati e, skupove. Srećom sada ima skupove. Pa znači, koja to moć i snaga, kako on uspijeva nadomijestiti tu veliku razliku zapravo u novčanim stresima? Samo bi prije nego što Mate možda odgovori reko brojke nekakve, baš to od mm -hmm. prošlih izbora. Hilar je imala više nego dvostruko veći budžet. Hilar je imala 700 milijuna dolara. Da, vjerujem budžet, da obični građani Trump to uopće nemaju ideju da je zapravo takva da, situacija bila. se on je milijunaš i on je imao više. Plus, plus njega realno mediji nisu volili i svi mediji su praktički stali kontra njega i on jednostavno igrao znači protiv medija, protiv duplo jačeg budžeta i on se okrenio baš zato najviše internetu i tim skupovima i on je na Twitteru užasno jako. On ima 85 milijuna pratitelja na Twitteru u ovom trenutku i njegov svaki tweet se jako prati. Svaki tweet izaziva te nekakve reakcije, tako da, da on je našao svoj kanal komunikacije i, i on je zanimljiv, recimo meni ono, čisto da još kažem, to Mate bolje može, kako on svakog svog protukandidata onako nekako oslovljava ili krukt Hillary ili Lying Ted, sad je Sleepy Joe i, i ljudima to ostane I onako kao u glavi. Kulandoran Milanović, <laughs> trenutno. to ću se vratiti poslije. Da. Stila Jesam, jesam. Um, recimo, vrlo specifično za te izbore 2016. je bilo to što Trumpova kampanja gotovo ništa nije potrošila u istraživanje javnog mijenja. Ništa. Gotovo ništa. Dok je eh, s druge strane kampanja Hillary Clinton eh, značajan udio svojih sredstava potrošila na ankete. Tr eh, Trumpov tabor je znao da su te ankete manjkave. Sad, kako su oni znali da, da nema smisla ulagati u te ankete, to moram priznat, ne znam, ali su definitivno rekli da neće ići u tom smjeru, imaju svoju strategiju i ankete ih uopće u tom smislu ne zanimaju. Dakle, dok se tabor Hillary Clinton vodio anketama, Trumpov tabor je znao što će raditi, uopće ih nije zanimalo kako stoje u anketama, nisu gotovo išta potrošili na, na svoje interne ankete. I to je došlo do toga. Naime, Hillary Clinton je recimo, njoj su ankete govorile da ona u ove sjeverne takozvani Rust Belt, hrđavi pojas gore, standardno demokratskih ili tiga plavih država, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania. I to da ona. Tu ne mora niti ići, to je uvjerljivo njihovo. Ona je tu provela jako malo vremena, dok je Trumpova kampanja znala da su to nezadovoljni radnici starih tradicionalnih industrija i da tu za njegovu ekonomsku poruku ima jako puno prostora. I on je jako puno i vremena i oglasa i svega potrošio upravo tu. Dakle, Trump se fokusirao na, na ono što mu donosi taj electoral college. Dakle, on je želio dobiti većinu elektora. I, i tamo gdje je znao da može glasove u svom smjeru preokrenuti, na to se fokusirao. Dok je Hillary Clinton jednostavno zapostavila neke stare demokratske baze, misleći da ne mora nik... Ankete su je sugerirale da je tu dovoljan minimum truda ili da se uopće ne mora truditi. I tu je, mislim da su demokrati puno naučili iz tih izbora i zato su ovi izbori ponešto drugčiji. Zato što, recimo, Biden dosta više truda ulaže upravo kako bi te neke države koje su bile stara demokratska baza vratio natrag. Njih je taj pristup Trumpovi u krajnjoj liniji rezultat 2016. iznenadio. Sad, ako ih opet iznenadi, onda, ne. onda nešto s njima doista nije u redu. Mislim da je to zato danas ponešto drugčija Možda još nekakve brojke čisto ovaj oko toga. Trump je imao, to je njegov voditelj kampanje za digital rekao, 5,9 milijuna oglasa. On je pucao svaki dan 60 tisuća različitih oglasa i pratio šta prolazi uh, kod koga, u kojoj ciljnoj skupini. recimo znači, ja živim i radim od digitala, ali ono mašineriju koja je sputla 60 tisuća oglasa. Ne možeš evo ja ne mogu pojmiti, evo Zatak. ne mogu pojmiti, da. I sad zamisli ti živiš u Meksiku, tebi se tamo, u u, u Bože, Meksiku, Teksasu, u, u, na granici s Meksikom i tebi se tamo pojavljuju stalno oglasi da će se graditi zid. I oglasi koji prolaze u tom području, oni ih guraju. A, čisto za usporedbu, Hillary je imala samo 66 tisuća različitih oglasa. I, I tu je ono što je isto zanimljivo za istaknuti možda za gledatelje, što su oni radili. Oni su da, recimo... Da za Trumpa, to je saznali, rekli bi to po pa, super Hillary 60 tisuća oglasa. <laughs> <laughs> da, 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 ali sad kad čuješ da je opet za sad ti je što su oni radili uopće. Ovaj, ali zanimljivo je recimo za te nekakve države Swing State da da su koristili digital za istraživanje ovo što mate spominje. Znači oni su koristili face za istraživanje, Tipa, pu, pustili su oglase na sto tisuća ljudi sa različitim porukama i vidjeli su koje poruke najbolje prolaze i onda su pustili jumbo plakate i, i, i zakupili oglase u medijima upravo s tim porukama koje su prolazile na faceu. Tako da novi način istraživanja tržišta su u biti uveli u real time -u i što se očito pokazalo dosta dobro. Ajde samo da se na trenutak vratimo na naše predsjedničke izbore da, da se tu malo uh, nadopunimo na ovo što, što je marija rekao, recimo mi smo u, u Škorinoj kampanji isto tako imali uh, onu t poruku Sad ili nikada koja je bila prvi dio predkampanje, ona je kasnije postala drugi dio slogana koji je ukupno zvučao vratimo hrvatsku narodu sad ili nikada. I mi smo se igrali s time vratimo hrvatsku narodu upravo prilagođavajući internet oglase pojedinim dijelovima Hrvatske. Da znači smo imali vratimo sigurnost na granicu u pograničnim područjima. Vratimo život na selo u ruralnim sredinama vratimo mlade u domovinu u onim e, dijelovima koji su jako pogođeni e, iseljavanjem. Vratimo industrijsku proizvodnju u onim starim, e, ajmo reći, industrijskim centrima, recimo Sisak, Karlovac, pa čak i Osije koji su nekad bili veliki industrijski gradovi, a sad je ta stara tradicionalna industrija e, propala. E, tako da smo se i mi jako prilagođavali, imali smo dosta verzija oglasa, naravno, ni blizu Donalda Trumpa, zato što Amerika je Mislim, ja sam tamo i, i, bio i razlike među pojedinih saveznih država, a pogotovo različitih krajeva države, enormna. Dakle, postoji čak teorija da je to osam ili devet različitih civilizacija sklopljeno u jednu i zapravo je prilično razumno utvrditi da danas tih 50 saveznih država više niko ne bi ujedinio u jednu. One su se ujedinile prije 250-300 godina u jednom specifičnom povijesnom trenutku. One su toliko između sebe različite, ne samo rasno, <laughs> Uh, Bijelac iz Massachusettsa i Bijelac iz Teksasa i Bijelac iz Idahoa. Ne, ne, to, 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 su potpuno, potpuno, čak i unutar iste, ajmo reći, rasne skupine, potpuno drukčiji načini, načini života. Različiti kulturno-civilizacijski krugovi, britanski, francuski, španjolski, lataj latino, pa onda više urođenički, pa onda kako se širile na zapad, ovaj zapad gdje je potpuno drukčiji od istošnog. Mislim, to je jedan mozaik različitih kultura civilizacija društvenih skupina tako da me uopće ne čudi da se tamo na razini jedne savezne države može ići sa više tisuća različitih oglasa pogotovo na razini cijele nacije to je, to je to, evo profesionalno bih htio jednom tamo raditi pa makar kao portir u toj kampanji. Zadovolj, <laughs> se, u toj kampanji bi, to bi bio zadovoljan biti <laughs> portir apsolutno ne a, spomenuli smo uvodu da četiri dana do kraja ludnice oni zapravo imaju ono war map on zapravo što ste ti spomenu, malo maloprije ima nekoliko puta do 270 sedamdeset elektora to možda, ne znam svi naši gledatelji i svi čitelji u Hrvatskoj ali imamo ukupan broj glasova ali elektori odlučuju i ono poznato, Hillary je čak imala nešto više glasova. Imala je 2%, da, 2, da, 3 više. Ali manje elektorskih glasova i određene države svaka ima različiti broj elektorskih glasova. I ti si malo prije spomenuo onaj blue line, to je Hillary totalno zapustila, to mi dobijamo. I sada vidimo četiri dana prije tu, tu divotu različitih taktika u američkim izborima. A, Trump ide braniti one države koje je preoteo u prije četiri godine, se baca na tih ne znam, sedam ili devet država, ide to braniti. Biden ide osigurava to je put Blue line i ide tamo gdje po anketama Trump ima neku prednost. Obzirom po anketama on ima kao neku lijepu zalihu glasova, vidjet ćemo. Pa ima smisla udarati po tome gdje se Trump nešto više odvojio. Gle, ja bih ja, ja bi rekao da ankete ovaj put pocijenjuju Trumpa i to značajno. Pitanje je, je li. Dozvoli je to... mi opet jednu digresiju. U uh, uvodu sam otišao na drugu caku, to da ste vi bili četiri dana do izbora, ali druga fora je to da je Mate Mić bio, mislim možda prva osoba koja je javno rekla da će Trump pobijediti prije četiri godine. Pa. Nisam bio, nisam bio <laughs> jedina osoba, u Večernjaku postoji još jedan kolumnist Borislav Ristić koji je to isto dugo, <laughs> no, no. dugo govorio. Ja sam na TV ja, up, na televize, u u tim središnjim informativnim o. emisijama. Da, bio jako radim novinama i na portalu je, na televiziji. bio sam jedan od onih koji su otvoreno rekli da postoji velika šansa da će Trump pobijeti, točno koje države bi mogao preoteti. Na kraju ispalo je kada sam ja režirao te izbore. Ove je puno teže prognozirati, ali bi ja rekao da ankete i, i, i dalje ako pocijenjuju Trumpa. Evo primjer. Dobar dio tih na, na, anketa na, na federalnoj, nacionalnoj razini pokazuje da Biden ima razliku veću od 10-12 postotnih bodova. E, izbori u kojima, da bismo pronašli izbore u kojima je jedan kandidat pobjedio drugog s tolikom razlikom, moramo se vratiti u 84. reizbor Ronalda Reagana. Dakle, to nije svakidašnja pojava da neko, uh, uh, pogotovo u zadnjih 30 godina, pobjedi s takvom razlikom. Dakle, sama ideja da će neko pobjediti s takvom razlikom, pa evo ni Obama nije pobjeđio s tolikom razlikom, dakle, ni, ni Bill Clinton. To je dosta ekstremna uh, ideja da će se to dogoditi. Moram složiti. Ej, to, to, samo to govori da su ankete već tu nategnute. Ono što sam ja proučavao i što mi isto recimo dosta indikativno je, Ankete na federalnoj znači na razini svih 50 saveznih država govore jedno. Ankete na, na razini swing states dakle onih saveznih država koje mogu otići u jednom i drugom smjeru, prepolovljuju tu Bidenovu prednost. A na razini izbornih okruga, onih ključnih koji pretežu hoće li otići država ovamo ili onamo, još smanjuju tu Bidenovu prednost i čak negdje daju u pojedinim okruzima i Trumpu prednost. Dakle, na tri različite razine, Ankete govore tri različite stvari. E sad, je li to, ne, ne, mislim, vjerojatno će neko... hoćeš reći, dragi gledatelji, pripremite puno kave za izbor u noći. <laughs> o, Opet da. ćemo čekati do kraja. Ako, ako izbori, izbori nisu gotovi. Ako je u izbornoj noći saznamo pobjednika, jer mislim, stvar će definitivno završiti na Vrhovnom sudu, jer već zbog tih nekakvog e, dopisnih glasova koji su krenuli stizati ranije, zbog enormne količine već neke e, savezne države, dakle stvar je već sad najavljeno završila je na vrhovnom sudu. Da, tako jedna, da, jedna država smije brojiti te glasove tri dana poslije, a jedna ne smije. Ne, da. i negdje Apsolutno se mogu mijenjati glasovi. Može se promijeniti glas prije, glasujete dopisno prije i onda možete do izbora još promijeniti glas. Mislim, to je... Da, to sam naučio neki ne, da, Nevjerojatno koliko što Svaka država je drugčija mislim da ćemo definitivno imati slučaj, uh, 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 slučaj na sudu, ali ja bih rekao da da zapravo je veliko pitanje imaju li birači isto povjerenje u, u anketare jer baš tu što vidimo razliku između razine okruga, razine savezne države i federalne razine očito ove velike kuće koje prave te nacionalne ankete nemaju dovoljno povjerenje biračima, neka me, me Marijan ispravi, ja mislim da smo negdje zajedno vidjeli na društvenim mrežama da je rađeno istraživanje prema kojemu zapravo republikanski birači namjerno lažu anketnim kućama i to tri put više nego demokratski birači. Dakle, svjesno kažu da će glasovati za ono... Dio da, da, to je dio nekakve da. taktike, vrlo da. zanimljivo. Da, a ono što isto treba možda istaknuti je, ipak je Trump svoje izbore prošle, ima ogromnu bazu podataka, ima ogromnu bazu podataka svih birača svojih za remarketing, za razno razne, razno razne poruke. Um, tako da plus uvijek je puno lakše braniti nego, nego, napasti i osvojiti. Tako da mislim da on u, u, tom slučaju stvarno dosta dobro stoji. Puno bolje nego, nego, što svi drugi trenutno misle. Tako da ovo što si ti rekao, bit će puno kave i vidjet ćemo šta će se izdogađati. Da, i tu si potpuno pravu puno, puno lakše je braniti i sad ono ključno pitanje. Bili mi uopće razgovarali je li upitan pobjednik da nema koronavirusa? Znači ja mislim da mi ne bi uopće razgovarali ko bi bio pobjednik. Ja mislim da, evo, da bi svi lako rekli bit će Trump pobjednik. Ali imamo ove godine slučaj koronavirusa. Molim te prvo ti komentiraj. Znači, tu sam Ako će izgubiti namo svi to zbog cijeli korona. svijet na Amerike, izgubit će zbog koronavirusa, je li tako? Ali. Ja se apsolutno tu slažem s tobom. Trump je imao jako dobre ekonomske pokazatelje. Dakle, ne samo da ovim nekakvim svjetonazorskim stvarima tipa... Ne, ne kažem China virus. <laughs> <laughs> da, da. da. E, jer, pazi, ove nekakve svjetonazorske stvari, odnos prema recimo klimatskim promjenama ili izbor sudaca Vrhovnog suda. Trump je tu konzervativnoj bazi dao više nego i jedan predsjednik od Regana, a možda čak više i od Regana. Dakle, u tom smislu Trump jedinu veliku stvar koju nije ostvario to dijelu biračkog tijela, to je zaustavljanje imigracije ili famozni zid dakle da je, da je napravio zid bio bi faraon vjerojatno nakon zida njemu bi zidali piramide na, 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 nakon toga dakle e, e, ono gdje znači taj ta dio baze ona, ona njegov, njegova jezgra koja ga trenutno podržava je apsolutno zadovoljna e, ono gdje je šira biračka baza bi bila zadovoljna jer su ekonomski pokazatelji bili sjajni ja mislim da bi tu e, pobjeda bila neupitna sada i ne samo zbog njegovog odnosa prema virusu, jer Amerikanci su tu dosta, dosta drugčiji od Europljana. Mi se ovdje snebivamo na neke izjave tamo, ali nije Trump jedini koji je davao takve izjave o tom virusu. Davali su gu, demokratski guverneri, postavljamo vodstvo demokratske stranke. Je, je, u onom trenutku kad je on zaustavio letove iz Kine da spriječi širenje virusa iz Kine u SAD, ljude su pozivali u Chinatown na proslavu, nazivali njega rasistom zbog toga i sl. Dakle, odnos Amerikanaca prema takvim stvarima je drukčiji nego odnos Europljana. znaš meni je zanimljivo, izašlo istraživanje neki dan, umro sam od smijeka, kao samo 10%, tako, 10 europljana bi biralo Trumpa za predsjednika. I to je pokazatelj zašto je on dobar predsjednik Amerike, jer ono što ovdje ne prolazi tamo definitivno prolazi. I, i poanta što ga mi ne bi birali u europljani, u mene uopće ne čudi da ga amerikanci dominantno biraju. Ja apsolutno mislim da je problem korone ne čak u odnosu prema virusu, koliko u, u ekonomiji koja je naravno doživjela ozbiljan udarac kao većina velikih svjetskih ekonomija i to što se ona sada ipak oporavlja u određenoj mjeri, pitanje je hoće li to biti dovoljno. Ja mislim da hoće, da ljudi shvaćaju da nije Trump kriv za virus, virus se globalno proširio, američka bi ekonomija bila ozbiljno udarena i doživjela ozbiljan udarac i ovako i onako da je on ne znam kako se odnosio prema tom virusu. Ekonomski pokazatelji se popravljaju. Ono što Trump još u prilog, a mi se tu i Marijan složiti je to da ona druga strana spominje da bi ranije bili otišli u lockdown, da bi bili još drastičniji u nametanju hmm. tih nekih mjera, a ljudima je jasno da te mjere imaju ekonomske posljedice. Tako da mislim da odnos demokrata prema toj situaciji donekle olakšava Trumpu da ipak kaže, o oh gledajte, pod mojim vodstvom smo prošli kako smo prošli, ali da su ovi bili na čelu države, totalno bismo potonuli. Da, mislim sve se slažem, pogotovo on to sad pokušava gurati tu priču ako Biden dođe da će slijediti lockdown i totalni krah ekonomije i mislim da tu isto će on skupiti dosta glasova baš na temelju toga. Ali Biden se vidi po nastupima da ja se jako boji korone, da on ono, na distancije stalno nosi masku, oni skupove imaju u automobilima, dok Trump se ponaša kao da se ništa nije dogodilo, nastavljamo s ekonomijom, sa svime dalje. Dobro, pali, da li ima nekih država koje su ipak dosta pogođeni i naju ljudi puno umrlih od korone, puno ostali bez posla zbog korone. Misliš da im to kad vide Bajdena s maskom da da im je mi to negativno ili pozdrav. ovisi kako ko, ovi koji su ostali bez posla definitivno nisu za lockdown. Jer, ono, oni gledaju kako preživjeti, pogotovo u SAD, tamo je drugačija situacija. Mentalitet znači, isto znači. Da, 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 I jednostavno... Ako sam dobro upratio, u Swing State nije baš ono bajna situacija s koronom. Ono, nije možda najgora, nije ni najbolja, tako da to je isto ono relativno otežavajuća okolnost. Mislim, tu pričamo dosta o swing state, je, vjerojatno. Pa to, to je najvažnije. Da par dana do izbora, ono, vjerujem, i oni sami gledaju samo swing state. Ali to je isto još jedna zanimljiva stvar koja će im otežati svima, a to je da je Facebook zabranio oglašavanje sad za njih sedam dana i jednostavno... Ozbiljno? Da, da, za njih sedam dana kampanje su zabranjeni oglasi na Facebooku, Twitter je još ranije zabranio oglašavanje, tako da će biti zanimljivo vidjeti kako kak će prilagoditi tu kampanju za njih sedam dana. Opet to je Trump za može dana bez... se opet urotili <laughs> protiv njega. Da, tko <laughs> zna, to znate, is... je čudno onak dosta odluka, ali eto. Ovaj... Dobro, sad što ti rekao, samo 10% ljudi u Europi bi glasalo za Trumpa. I nama da ne da, da je on ovdje kandidiran u Europi. E sad, iz naše perspektive, to sam vidio ima zgodnih memeova e, i dobrih fora, cijela kampanja treba biti s jedne strane je Trump i s druge strane nije Trump. U Europi bi to jednostavno upalilo, a pretpostavljam ti ćeš bolje znati u Americi daleko od toga. Pa daleko od toga zato što je Trump simbol, Amerikancima on simbol američkog sna. Nama je to ovdje teško pojmiti. Pa vidio se ostalom za moj podcast kakav sam ja napravio, kakvu sam logo napravio. Dakle, za mene su američki izbor jako kič. Mora biti nekakva koračnica, zastava, blješti sve. Dakle, mi smo drugčiji. Europljani su drugčiji od amerikanaca. Možda nam je teško tako pojmiti da je nekakav nekretninski magnat i medijski mogul i, i, vlasnik izbora za Miss Universe, nekakav simbol nekog sna uglednog čovjeka u društvu, ali on tu u Americi doista je bio ono, Coca-Cola i Donald Trump. I, i dobrom dijelu birača, jednostavno Trump je ono što Amerikanac treba biti. Oni streme tome da budu Trump, da imaju novca, da budu uspješni u poslu, i, i, i to je nešto što je ovdje možda jer kod nas je klima društvena nešto drugčija, ljudi nemaju toliko poduzetničkih ambicija nemaju čak možda za razliku od amerikanaca nemaju ni toliku želju za bogaćenjem materijalnim u europi su možda neki drugi prioriteti kvaliteta života priroda starine i ne znam što amerika je drugčija civilizacija ona je potekla iz naše europske civilizacije ali, ali se značajno značajno promijenila tako da je donald trump tamo simbol bio i još uvijek je, naravno. Onog trenutka kad se politički angažira, to automatski vas bar pola ljudi ne voli više. To je tako, ali velikom broju ljudi Trump je još uvijek simbol. Ono što ja mislim da on još ima jednu veliku prednost, a to si ti super rekao u ovoj priči oko mjera. I Marijan je zapravo e, započeo, započeo tu temu maske, distanca, mali skupovi i slično. Trump, Trumpova kampanja još uvijek i u ovim kaotičnim okolnostima ima neku energiju. Bajdenova hmm. nema. Bajdenovo je kao kampanja restart koalicije, ono, nešto s nečim skrpamo da nešto imamo i idemo na izbore. Dakle, ti kad vidiš skup na kojem je 20 ljudi udaljeni jednih od drugih po pet metara i nekakav starček koji se jedva dogjega ga do pozornice s maskom i onda se obraća u kameru leđima okrenu tih 20 ljudi koji su mu tamo pa na skupu, da. to izgleda otužno trump dolazi u helikopteru ljudi su na otvorenome kliču mašu s crvenim maga kapama znači on je, on je uspio kakvu takvu čak i u ovim teškim okolnostima kakvu takvu energiju stvoriti kampanja bez energije a to će Marijan, ja mislim, potvrditi, je kampanja koja nema šanse uspjeti. Ona može biti idealno osmišljena, ona može imati divne vizuale, čak i pametne poruke. Ali ako se tu ne osjeti pokretačka snaga, ljudi biraju vođu. Oni žele neko ko će njih pokrenuti prema boljem životu. Tko ima osjećaj da on samo čeka kad će on umrijeti od starosti ili od čega već i da tu nema, nema ni volje ni želje da se nešto pomakne u nekom jasno definiranom smjeru, to neće birati. Tako da ja mislim da je Bajdenu, a najveći problem to što cijela ta kampanja oko njega uopće ne izgleda kao da su ozbiljni i bitni izbori trenutno izgleda kao nekakvi mid-term izbori dakle za kongres onako oni među izbori između dva puna ciklusa meni to izgleda jako malo Ma ne, se, da, nema energije ali oni, sami sebe demokrati time ovoga, hrabre i s Trump ili s druge strane, nema veze koji je s druge strane, bitno da nije za Trumpa. zašto? Ali, ali to ne bi upalilo ni četiri da četiri godine, otak. četiri godine gradiš poziciju da je s druge strane fašist, rasist, ruski pijuni izdajnik, Putinova lutkica, neko ko, ko je upropaz, izručio nas Rusima, upropastio nas, i onda kad dođe vrijeme da ga smijeniš, tvoja je kampanja, a ništa, evo, valjda će biti sve dobro, evo, stavi tamo neke oglase, evo, nas pet tu sjedi. Znači, Bajdenovi skupovi imaju manje života nego naš sad razgovor. Dakle, to ja mislim da šalje poruku da Trump nije baš toliki zločinac kakvi su ga prikazivali. Znaš, sad imaš jedan svoj vrstni antiklimaks, ti četiri godine bildaš tu, gradiš tu jednu uzavrelu situaciju oko predsjednika koje sve najgore na svijetu je on. I onda kad uđe vrijeme da ga makneš, djeluješ potpuno nezainteresirano, tako da bojim se da će im se taj antiklimaks obiti o glavu. E, samo samo bi ja dodao, recimo, Steve Jobs je rekao jedan dobar citat koji u biti se može preslikati ovdje, ako ćete objasniti proizvod po karakteristikama, teško ćete ga uspjeti prodati, ali ako tu ima emocije oko proizvoda, i onda ćete da, da. Pro prodati taj proizvod, mada je možda loši. A Trump je ono, no, pure a, emotion. A Trump je čista emocija dok je Biden ono ok, idemo srušiti Trumpa, glasite za nas samo zato da, da njega više maknemo. Eto, to je to. Uh, Mati ti sad spomenuo ono što se uvijek provlači u Trumpa, ta optužba da je ruski pijun. Ja ti smo im pogledali ovaj HBO dokumentarac, dvodjelni, ono, podbar. To pod je, ja moram da ja ne bi pogledao me ti nisi zamolio. <laughs> da, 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 da. <laughs> da. I tamo se problematizira cijela ta priča koju slušamo četiri godine. Eto, ruske službe su se uplele u izbore. Imali su hrpu trolova koji su utjecali na američke izbore. Moram samo reći, jedna stvar mi onako djeluje, realna, to da su Rusi stvarno bili ljuti na Hilari podsjetimo, ona je bila državna tajnica u doba Krima, Ukrajine i to. Motiv kako je tamo predstavljen u filmu imaju. Ima, ima motiv Putine i Rusija da e, neće sad i da inad biti predsjednica. Ali evo, neću dalje donositi sud. Ali svi smo realno svjesni da ima trolova i da je bilo jako u kampanji 2016. sad u kojoj mjeri su oni radili za ruske službe, koliko je, a koliko je dio to strategije. Znači vi mi procijenite koliko je to dio Trumpovog možda, Strategije tabora da koristi trolove, da ih angažira i a poslije ćemo ono komentirati ali ima toga u Hrvatskoj. Ali evo, kad si taj dokumentarac, što ti Ajde, što je, prije trolovima, prije nego izdvaj. ja dam tome politički kontekst kako ga ja vidim, naravno neka, neka Marijan mm. kaže ovaj dio specifično o korištenju trolova kao, ajmo reći, marketinjskog ili PR alata, pa ćemo onda mi mm -hmm. političku političku situaciju. Pa mislim, trolovi sami po sebi vjerojatno mogu pomoći u nekakoj vidljivosti stranke ili nekog određenog kandidata u, u medijima, u komentarima na fejsu, ono doći će ti zbog e, stalnog praćenja tog algoritma možda više takvih objava, ali ti trolovi i te farme trolova, oni ne mogu glasati za, za tog predsjedničkog kandidata ili za tu stranku, tako da to može dati samo nekakvu percepciju, ajmo to tako reći, i ulaziti u nekakve rasprave, ali mislim da je jako puno ljudi u Hrvatskoj isto tako već naučila da ne, ne treba ulaziti u rasprave s trolovima, kad vidite da, da vas netko trola, onda to samo pustite i ide svojim smjerom. Tako da, da, po meni ono, samo može pridonijeti toj nekakvoj vidljivosti brenda su kandidata ili stranke, ali jako teško išta više od toga. Dobro, ali opet vratiš se na te izbore 2016. Moramo priznati da je puno ljudi povjerovalo da je Hillary Clinton na čelu pedofilskog lanca koja drži djecu u podrumima pizzerije. To isto je bilo toga puno. Je, yeah, yeah. mislim, to je taj brand da oni su puštali Trovi, to nekakvu stranice, ali, ali fake, to se da. dosta, dosta se proširilo do mainstreama. Čim mainstream o svemu tome raspravljao, možemo reći da je imalo nekog efekta. Naravno, više je taj fake news utjecao ovaj, na tu priču. Trollovi su pomogli širenju, ali, ali fake news, koji se pojavio današnje vrijeme vrlo lako pustiti neki fake news. Pogotovo ono što je, što je nevjerojatniji fake news, to će se više vjerojatno e, širiti. Ovaj širiti po internetu. Ne. Vrlo jednostavno i preko blogova, web stranica, YouTube-a, raznih video platformi, možete proširiti bilo šta. Pogotovo ako ste dobro koordinirani. Uh, ajde kad smo se dotakli tog fake newsa i fake medija, ti si ih spomenuo mm. samo kratka digresija na to. Ja mislim da fake mediji nisu problem ni ruskih službi, ni kandidata bilo gdje u svijetu koji se koriste tom tehnikom, mislim da su puno veći problem oni tradicionalnih medija. Evo, naš večernjak postoji 60 godina. Ako netko je u stanju povjerovat nekom portalu kojeg ja i Marijan smo napravili prekjučer, prije nego večernjem listu koji stavlja svoj brend, svoje novinare, svoj potpis na neku vijest, onda je to problem našeg trenutnog društva i problem naših medija. Jer e, povjerenje se stvara godinama. Večernjak je desetljećima stvarao povjerenje koje njegovi čitatelji imaju u njega. Ako preko noći ti čitatelji e, um, su u stanju povjerovati nekom ono istinom protiv laži, a ne Ema. večernjaku, onda se svi mi skupa koji smo angažirani u medijima na ovaj ili onaj način moramo zapitati što mi možemo napraviti da vratimo povjerenje ljudi u, u prokušane recepte, u medije koji su pokazali s desetljećima da su i odgovorni i, i, da, i da nas dobro informiraju i educiraju u krajnjoj liniji. Dakle, ja mislim, ono što se u Americi nije dogodilo, oni su diagnosticirali problem i onda su odlučili upred prstom i reći ovaj narančasti čovjek je za to kriv. A niko ne, ne gleda sebe. Dakle, New York su ljudi danas, dobar dio ljudi danas više ne vjeruje ništa to je iznimno ugledan medij i sad je veliko pitanje kako je on u nekoliko godina došao u fazu da ne znam sad načelno govorim barem pola amerike ne želi uopće čuti za njih smatra ih ono najgorim smećem kao da je to nekakva facebook grupa koja je osnovana jučer i, i, i piše gluposti dakle, mislim da, su, da je dobar dio tradicionalnih medija izgubio povjerenje ljudi koji su imali e i onda u tu situaciju se kao jedna marketinška tehnika ubacuju ti fake mediji, fake vijesti i to. Dakle, da, da naša društvena situacija u Europi, a pogotovo u Americi, nije takva da su ljudi izgubili povjerenje u, u, u tradicionalne medije, onda to ne bi bilo moguće napraviti. Dakle, ajmo, ajmo popraviti situaciju a ne nužno, jer ti da, da, zabraniš sve trenutno postojeće fake medije ili nekakve rubne medije, pojavit će se novi. Dakle, ti time nisi, nisi riješio problem. Dobro, što... u ima u doba izbora da namjerno stvaraju desetine takvih i plaćaju, ne znam, milijune. Kao Trump, to je ono poseban problem. To, ne? to je poseban problem, ali kažem, da ljudi vjeruju medijima koji će reći ne, to nije istina, taj kandidat nije napravio to i to, onda to ne bi imalo pretjerano smisla. Ima trenutno više smisla to raditi zato što su ljudi, dobar dio ljudi je izgubio povjerenje u tradicionalne medije. Što se tiče ove priče oko Rusa, gledaj, za mene je to na neki način, kako bi ti rekao, Uh, jednostavno izmišljanje tople vode. Naime, velike sile su uvijek gledale utjecati jedna na drugu i na njihove izborne i političke procese i slično. Pa mislim, po Bogu, tisuće i tisuće agenata za vrijeme hladnog rata bilo je i na jednoj i na drugoj strani. Ljudi koji su riskirali svoj život da bi onu drugu stranu informirali o tome što ovi poduzimaju, što se događa. Dakle, ti filmovi koji mi danas gledamo, špijonski filmovi, oni su na temelju percepcije jednog realnog stanja rađeni. Dakle, jako se puno ulagalo i u protuinformacijske kampanje i u informacijske kampanje. Između, iz, pogotovo između velikih sila. Sad je to samo drugčije jer imamo te, što Marijan kaže, digital je promijenio svijet. Sada su tu neki drugi kanali, ne moraš više imati fizički čovjeka u Americi da dezinfo, kao svog agenta da dezinformira američku javnost. Jednostavno, to može iz podruma u Sankt Petersburgu, možeš stvoriti virtualnu personu da radi isti taj, <kli> isti taj posao. Uh, jesu li uh, Rusi favorizirali, favorizirali Donalda Trumpa? Jesu iz prilično očitog razloga, a to je da je on bio već tad jedan od onih koji su, on je tad u kampanji najavljivao da će promijeniti vanjsku političku paradigmu Amerike, maknuti Ameriku iz tih hladnoratovskih podjela i više Rusija neće biti njegov primarni target nego Kina. Odgovara li to Rusiji? Apsolutno. Pa i Hrvatskoj bi odgovaralo između dva kandidata koji jedan kaže ja ću vas gaziti, a ovaj drugi kaže ne, vi ste meni ok, ne, zašto bi vas gazio, za kog bi mi navijali? Stvar je vrlo tu jednostavna. Dakle, Trump je fokusom na Kinu, a ova korona kriza je pokazala da je bio u pravu. Doduše ja to ne, ne pripisujem nekoj genijalnosti Donalda Trumpa, mislim da su određeni krugovi u Washingtonu već dugo že Kinu imali na tapeti kao sljedeću veliku prijetnju s kojom se treba razračunati. Donald Trump je samo postao glavni glasnogovornik te, te teorije i te teze koja je u ovoj korona krizi s načinom na koje je Kina u onom radnim fazama epidemije dezinformirala svjetsku javnost, cenzurirala svoje medije, svoje lješnike, a na kraju tako ugrozila čitav svijet, pokazalo se to istinitim. Uh, u tehnološkom smislu, krađa intelektualnog vlasništva, industrijska špijunaža, ne samo američkih, nego općenito zapadnih uh, uh, tvrtki, uh, to samo pokazuje da Kina ne igra pošteno i da ona zbog svoje ekonomske snage, zbog svoje mnogoljudnosti, ogroman i sigurnosti, ali i ekonomski, ekonomski problem za zapadnu civilizaciju. I Trump je jednostavno rekao, oni će biti prvi s kojima ćemo se pozabaviti, sve drugi su nas poredni, s Rusima ćemo biti okej. Okay. Znači, kako je to Putinu odgovaralo. Osim što nije glavna meta Amerikanaca, s druge strane Kina je u ranjivijoj poziciji. Malo ljudi zna da zapravo Rusi i Kinezi, iako su do kraja 80-ih jedni drugi bili otvoreno komunistička zemlja, Sovjetski savez i Kina se nikad nisu pretjerano voljeli. Bili su veliki rivali, imali su puno i graničnih i drugih problema. I Kina je Rusiji i sigurnosni problem, ali i ekonomski problem i u onom trenutku kad se amerika fokusira na kinu rusija ne samo da se makla ispod američke šape nego je još u lagodnijoj poziciji za svoje odnose s kinezima i, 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 tu, je, i tu je ono gdje apsolutno rusima odgovara da amerikanci nisu fokusirani na njih i naravno da im je u interesu da takav kandidat bude predsjednik je li ono što su oni napravili problematično, apsolutno je, zato što mislim i Trump je govorio otvoreno da očito je da su se petljali u izbore, to su službe u krajnjoj liniji donijele vrlo jasan zaključak. I e sad u kolikoj mjeri je to utjecalo? Ja bih rekao da e, su se američke službe u ovom slučaju pokazale jako nesposobnima. I kad pustiš ljude koji su pokazali da ne rade dobro svoj posao, da ti eh, oni kažu koliko dobro ne rade svoj posao, onda su to obično, obično sa onoj drugoj strani koja vas je učinila majmunom daju nadljudske sposobnosti jer netko mora opravdati kako se to dogodilo, zašto nije radio svoj posao. Tako da ja bih rekao da je utjecaj postojal, da, da, da eh, ni na koji način nije bio presudan, odnosno da Rusi definitivno nisu izabrali Donalda Trumpa. Ja bih samo rekao na, nastavno na onaj fake news, dvije još stvari. Ovi mediji koji se spominju tipa New York Times, Washington Post i slično, oni se plaćaju, oni su na pretplatu i mm -hmm. oni imaju ograničen doseg ljudi. A fake portali, oni praktički se ne plaćaju, dostupni su svima. Ono što sam spomenuo, fake news se širi ono nekoliko puta brže nego, nego pravi. Tako da je to ono pravi prostor ajmo reći taj internet da se taj fake news jako brzo proširi. Znači, spomenuli smo trolove brzo. Koliko se ih koristio? <laughs> jako malo. Jako, jako malo. Ovdje kod nas se to koristi uglavnom za takve stvari za komentare ispod članaka u, u medijima, dakle tebi zagorčavamo život. <laughs> Zato što se na taj način kroz te komentare u odnosu na ono što piše u izvornom članku može mijenjati donekle percepcija čitatelja. On pročita što misli autor, onda dolje pročita što misli narod. Hmm. Uh, i, I donekle možeš možda utjecati na to da razvodniš tu poruku koja je recimo za tebe bila jako negativna autorova ili s druge strane da je dodatno pojačaš. Uh, ali mi tu treba biti i to iskren sad s ovim odmakom mogu to reći nismo mogli konkurirati ni hdz -u, ni SDP-u dakle njihovim kandidatima HDZ tu u tom Osobena. smislu ima mašineriju koju ti jednostavno u jednom trenutku čak i digneš ruke jer to nema, nema, nema smisla. S druge strane, čak i SDP u toj Milanovićevoj kampanji e, imao solidan angažman svog terena. Mi smo taj teren stvarali u hodu i sad ljude koji nisu interesno vezani uz tebe, nisu stranački vezani. Govorimo baš o na internetu koji pod lažnim nik nemojim tako je, imenom tako. komentiraju ime Opet, opet vidio si u tom dokumentarcu HBO-om. Ti moraš mm. imati određenu količinu ljudi koja producira opet puno veću količinu trolova i njima upravlja to ne može raditi samo jedna osoba i mi smo naravno kako smo dobivali volontere po putu ljudi koji su se davali na milijun, na milijun drugih načina bilo nam je teško još naći 20, 30 ili ne znam koliko ljudi da se bave samo time HDZ-u, sdp to puno je, je, i općenito je tabliranim strankama, da nikog ne prozivamo, mm -hmm. jer nije, nije bit toga. E, je to puno lakše, jer postoji nekakva stranačka mladež koja je tu interesno vezana, postoje drugi ljudi koji su egzistencijalno vezani u stranku i rado će pomoć, mi to nismo imali, tako da tu bitku smo definitivno gubili od prvog dana, ali smo to pokušavali kompenzirati na neke druge načine. Ne možeš ni dati ogled, stražimo trolove. <laughs> da, da. ja da, i te <laughs> sam u plaćamo sto kuna. Da, to, to da, je jednostavno da. Još, bilo je jako teško da mate, koliko? mi nismo Marijana, koristili pardon. nismo koristili to ono nismo se stigli jednostavno baviti ima isto što mati kaže ono nismo imali baš toliku infrastrukturu da, da se imao hrpu nekakvih trolova koji sjede negdje i, i pišu komentare i bore se sa ostalima tako da ali htio sam ti samo reći čuo sam da, da u jednoj susjednoj državi da baš imaš ono ogromne prostore pune tih ljudi koji, koji, stalno i kad nije kampanja pišu, čak imaju, ono, imaju cijeli sustav gdje se su logiraš, piše ti točno ime, prezime, koji Facebook account koristi, šta trebaš pisati taj dan, tako da to je sigurno razvijeno i sigurno će se još više, više razvijati na tim društvenim mrežama, ali kod nas još nije to baš toliko osim te dvije možda stranke to je vrlo zahtjevna operacija ovo što je marijan samo opisao dakle to, to traži određene ovaj, softverska ulaganja to se ne može raditi mm. onako ručno e, traži dobar broj ljudi koji ako ništa znaju kad i kako plasirati određenu poruku koja im je dana da, da to, to ipak traži određenu pa je ostalo taj dokumentarac je bio agenti kaosa da Tako kažemo je. gledateljima, agenti da. kaosa govori o tome da su zapravo ti ruski trolovi na početku bili smiješni da, da. jednostavno trebala je, trebali su ih neki i ljudi trenirati, nešto naučiti da bi takva jedna operacija bila učinkovita. Da da. Dobro, onda ono pitanje što vi promijenili u kampanjama da sad sutra krećete novu kampanju, ali bi ti onda Marja ne, sad ću koristiti rolove ili, ili nešto da, drugo. misliš konkretno na kampanju Mosta, ili? Pa evo da se, sutra opet vodiš kampanju parlamentarnim izborima u Mosti ili malo, neko drugi koji može te angažirati. Samo bih htio malo više vremena. <laughs> Samo prijavamo. više vremena, da. se <laughs> malo prije sjete. Da, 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 da. Da, da, te je znači ko nas nije toliko slučaj, nažalost, ali... Mate, ne mi što... znam, mi bi ovako strani rekli... Da bi ti sigurno par caka promijenio, još jače ili nešto, Jednu stvar ne, koju bi ne. definitivno promijenio, koju sam ja tad htio napraviti, a zbog određenih logističkih razloga to nismo uspjeli, pa su uh, drugi ljudi koji su donosili odluke smatrali da u tom trenutku to nije izvedivo, ja sam se s time teško pomirio, ja sam se pomirio, uh, to je merchandising. Škoro je bio idealan kandidat za stvoriti Aha. nekav osobni brand, prodavati, Čove, crpene, pro... kape. prodavati ja. tako je, i kape i majice i razno razne druge artikle. Jer što, jedno je angažman e, volontera ili birača kad on te gleda na televiziji, na društvenim mrežama ili te tu i tamo sretne jednom u tijekom cijele kampanje. A nešto sasvim drugo je kao on, kad on od svojih usta odvoji nekih 10, 20, mm. 50 kuna. Nisu to, nisu to veliki novci da da. Taj, taj, taj emocionalni angažman gdje osoba kaže ma čekaj neću popit kavu ali evo njemu za kampanju da imam njegovu majicu prvo što bismo mi imali još više financijskih sredstava a miro bi manje bio odvajao od sebe što vjerujem da bi njemu bilo lakše a i nama bi neke stvari koje nismo mogli iz financijskih razloga izvesti olakšalo bi nam pa bismo ih ipak na kraju izveli drugo on je bio idealan kandidat za taj osobni brand, jer i ovih drugih uglavnom će stajati uvijek stranke i onda ko će dati svojih 10 kuna da kupi majicu HDZ-a ili SDP-a. To, to mi je teško zamisliti, ali nekoga koga voli kao glazbenika, kome je zanimljiv u tim svim šovima u kojima se on pojavljivao, mi smo mogli napraviti tu jednu osobnu i odjevnu i svakakvu artikle, liniju Miroslava Škore i onda bi ta kampanja tek bila potpuno jedinstvena. Bili rezultat bio drugčiji, ne možemo znati. Ali bi, ali bi još jedan element jedinstvenosti te kampanje uh, da nas postojao da smo uspjeli taj merchandising izvesti kako treba. Doduše uh, samo kratko mm. Marijane, Po našim zakonima je to također jako teško. Mi smo Odvredno. te osobne. Ne, te naš, osobne donacije mi smo. Ja sam sa, sa našim programerima bio osmislio cijeli Aha, sustav donacije, da. Gdje, se, gdje se praktički su mogli dobiti automatski potvrdu na mail nakon što su uplatili jer mora se kod nas te potvrde ima zakonski rok u kojem se sve to mora evidentirati, to je boli glava. Na kraju su nam iz DIP-a rekli da ništa bez osobnog potpisa. Dakle, sve to digitalno što napraviš bez da neko za osobno nešto nula bodova, tako da... Pitanje kako bi to u, mogli uskladiti sa našom zakonskom regulativom, ali evo, meni je žao što se to nije ostvarilo. Recimo da, da su bile te majice i razno razni drugi predmeti, ljudi bi to nosili i vrlo vjerojatno po gradu u svom mjestu i slično. Na taj način bi dodatno promovirali kandidata, gdje su još ono fotografije na društvenim mrežama, šeranje i slično. Vjero, kad bi vidjeli po gradu da nosi neko njegove majice, oni koji se premišljaju možda bi se lakše e, odlučili gle po gradu nose. Tako je. Pogotovo ako je to pokriti. cool riješeno, ako to lijepo izgleda. Ono. Da, vjerojatno to. A, spomenuli smo i televizijske nastupe. U kampanji Miroslav Škore je bila jedna stvar koja je očekivali svi da će puno bolje proći. Namo to vjerojatno ona legendarna debata gdje objektivno moramo svi složiti. E, škoro nije bio na razini na kojoj smo očekivali. Znači, televizija znamo je jako, jako bitna. Znači, evo, neki komentar. Što to je si, to bilo i to? si jako dobro rekao. To... Bit je bilo... Uh, A, njega, on je televizijski čovjek. Udovoljiti očekivanjima. Da. Kod debate je uvijek to to. Dakle, mi... Zašto je prva debata sad u predsjedničkim izborima u Americi bila za Trumpa donekle problematična? Jer je postojalo jedno očekivanje da će se Biden raspast, da on nije sposoban s Trumpom sat i pol vremena debatirati. Samim time što se nije raspao, Biden je na neki način pobjedio. Znači, u toj debati na HRT-u očekivalo se da škoro u onom zanosu pomete ove druge a on ih dakle, nije pomeo iz niza razloga koji su od prvo tehničkih, kako je cijela ona stvar bila postavljena do formata gdje su bili prisutni svi kandidati. E, jedan drugog nisu čuli jer je scenografija bila tako postavljena. Dakle, bilo je tu niz faktora koji su utjecali i pomalo na nervozu i e, jednostavno on je sadržajno bio po meni tada najbolji u cijeloj kampanji, ali zbog tih iz, na neki način iznevjerenih očekivanja e, ljudi zapravo nisu čuli poruke zato što način na koji su oni one iznesene nije bio toliko suveren i dominantan kako su ljudi možda očekivali. Tako da, kod debata, pogotovo tih jednokratnih koje se dogode jednom neposredno pred izbora, uvijek je stvar, jednostavno, birač imaju određena očekivanja i ako vi zadovoljite ta očekivanja, a da niste briljirali, to je dovoljno dobro. Uh, sjećaš se vjerojatno, ovdje smo pričali u studiju Večernjaka prije ovih parlamentarnih izbora, isto debata Plenković-Bernardić. Bernardić je dovoljno samo da Plenković njime ne pomete pod, i ljudi će reći, gledaj, pa nije ovaj Bernardić zabacit. Pa to se dogodilo. Pa donekle, samo oni papiri, da, samo oni papiri nije ni bilo papiri papira, su, bilo bi bolje. Bilo da puno bolje, da. Ja sam vidio po mrežama, bilo puno, ajme kako se dobro držao Bernardić, ono, neki su dobili, o, vidiš, moglo biti se Da, neko očekuje, recimo, da Jer će... Jer baš to nije bio pometen i odmah je bilo vi dobar je, da. To je to. Ali dobro, oni papiri, to je bilo da, da, da. puno mimova i ostalog materijala. Da, da dobro. Znači, rekli smo, znači, nije, E, Miks svega treba biti. Znači nije ni samo internet, nije Facebook, nije samo trolovi, uh -huh. nije samo da dovoljno televizičan. Znači skup svega vaš je zaključak znači bitno. Naravno, a dobro u Hrvatskoj stranačke mašinerije <laughs> da budemo iskreli. Svugdje je um. mašinerija bitna. Po meni, e, ako si izazivač koji želi biti inovativan, želi ponuditi nešto drugo, a nema te nekakve E, tradicionalne adute u, u rukavu nemaš stranačke novce koji se naravno dobivaju od, po, od poreznih obveznika e, nemaš jaku infrastrukturu nemaš uhodanu mašineriju samo moraš krenuti na vrijeme hmm. kod nas kandidati e, pa i ti neovisni kandidati ljudi koji imaju određenu ambiciju imaju što i ponuditi dakle ne da imaju nerealnu ambiciju nego su ambiciozni s razlogom jednostavno ne krenu na vrijeme pa još drugi nisu dakle HDZ kad upogoni svoju mašineriju, HDZ-u ne treba cijela vječnost da to krene. A, pričamo o HDZ-u samo kao velikoj stranci, daleko najbolje da, organizirano je u Hrvatskoj. A ovim drugima koji su na neki način izazivačni, moraju ono je jednostavno krenuti prije, nametnuti svoj neki okvir, da kad ovi uđu u izbornu trku, da je okvir već zadan. Onom trenutku ako, ako, ako dopustiš dominantnom igraču, najvećem igraču, da, da on kreira narativ onog trenutka kad njemu odgovari, kad on uđe u izbornu utrku, a ti još nemaš ove druge stvari koje on ima onda, ne možeš pobijediti nikako. I to je recimo kad se vratimo na tu škorinu kampanju, bila velika naša prednost u kampanji, to što mislim da su i analitičari priznali da smo mi diktirali tempo te, te kampanje od prvog dana kad je Škoro objavio svoju kandidaturu. Da nismo, ne bi bireni blizu tog rezultata. Jer se sa, sa resursima ovih drugih jednostavno ne može mjeriti. I pobjedio je čovjek sa karakterom, čovjek koji ima slogan čovjek s karakterom i normalno. Znači sada je normalno. A, rekao je nedavno da su mu najveće uvrede kad mu kažu da je neko kao Trump. A je li on u zadnje vrijeme bio kao trump sa ovim statusima na facebooku evo vas dvoje kao komunikacijski stručnjaci vi kažete koliko je on kao hrvatski Trump bio u zadnjih mjesec dana ili nije pa on je sigurno pokušao iskomunicirati kroz medije koji su njemu dostupni i nekakve poruke za koje misli da su važne i zato je koristio facebook jer tamo ima jako puno pratitelja praktički um, ono što je, što je možda slično tome je nekakav način komunikacije. Sad koliko on to uh, htio zato što je, hoće njega kopirati ili zato što je jednostavno se osjet, osjetio napadnutim pa se htio malo jače obraniti. To sad vjerojatno ovisi dosta o njemu. Mislim da se možemo složiti da sigurno nije svjesno išao kopirati Trumpa. Tako to, je. to mi ne liči na Milanović. To ali, ali ja mogu nije reći... stvar kopija sad. Koliko je taj karakter sličan onda tom Trumpovom karakteru. Mislim da je više to. Ja mogu reći da se dosta ljudi čitajući komentare i, i, i onu u razgovoru s nekim ljudima dosta ljudi je to čak bilo jako simpatično jer tu se opet vraćamo, ono, mediji i vlada su na jednoj strani o koroni, o cijeloj toj situaciji. Sad Milanović je tu došao on kaže, e, ne treba vam ovo, nije to toliko strašno i slično. I onda jednostavno ti ljudi koji su više onakve teorije zavjere i slično, oni će više stati sad na njegovu stranu. Ja imamo nekog ko je tu, ko komunicira ispred nas. On ono, dosta, dosta, jasno izražava svoje stavove, to je taj njegov karakter što, što je govori čito vrijeme. Tako da ne znam, ono, ali mislim da, da ima jako puno čak i simpatije u javnosti za svoj način komunikacije trenutno I to niko od njega očekivao na ovaj način. Zato što on u kampanji nije tako komunicirao. Poslažem se s Marijanom, apsolutno. Ne bi ga ja proglasio nekim hrvatskim Trumpom. Ne mislim da svatko ko kaže što, što misli i koji put ne bira baš riječi da je Donald Trump, taj specifikum Donalda Trumpa ipak nešto šire od toga da ljudi iskreno govore ono što misle. Mislim da Zoranu Milanoviću ne možemo reći da i prije nije bio takav. Ako ako je što bio, bio je često brzoplet na riječima, nepromišljen i vrlo otvoren i iskren. Nije Zoran Milanović bio neko... Ali u i... kampanji nije bio takav. Možemo složiti da je svjesno išao na što manje nastupa, da što manje ispao A gleda, ali takav ili bio Logično u njegovoj situaciji imaš dva jaka kandidata na desnoj strani spektra i ti si praktički sam na ljevoj strani spektra. Zašto sebi otvarati potencijalno određene e, e, rovove, e, nepotrebno, zašto, si, zašto se dovoditi u neugodnu situaciju, e, bespotrebno. Dakle, on je tu, kam, on je znao da postoji velika šansa da ako ne napravi velike kikseve, da će ući gotovo sigurno u drugi krug. Dakle, čim su na drugoj strani spektra dva jaka kandidata, Milanović je bilo prilično izvjesno da on ako ne napravi neki veliki gaf ili baš ne bude potpuno ono niska energija i da, da ljudi uopće ne percipiraju da je on sudionik te utrke no on je naravno očekivao da će ući u drugi krug i mislim da su oni taktički to odigrali tako ali milanović je milanović ko je mislio da bira nekog šutljivog dečka koji će se eto paziti birati riječi kojima će se obraćati i, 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 i biti posebno dostojanstven u obnašanju neke dužnosti mislim ne čovjek je bio premijer bio je kakav je bio i uostalom bio je premijer kakav je i sad predsjednik samo su se kao promijenio on se vidi ga, sad je fin, neće više onako. Neki ste to Toliko naivan, ja ipak nisam bio, vjerujem, ni ti. <laughs> a, dobro, e, pogotovo Andrej Plenković je tako reći, a i mnogi drugi, da na kraju Milanović pobjedio zbog glavnog slogana, glavne poruke iz vašeg tabora. Okej, okay, nije škoro pobjedio, ali, ali izgubila je Kolinda na kraju. Znači, ono, legendarno glas za Kolindu je glas za Andreja Plenkovića. Ko, šta ti mi? Ja sam čuo od nekih drugih analitičara i ljudi koji se bave političkim kampanjama da je to definitivno pomoglo porazu Kolinde. Ja sam uvjeren da je HDZ drukčije pristupio tim predsjedničkim izborima da Kolinda Grabar-Kitarović ne bi imali problema u drugom krugu. Mm. Nažalost, HDZ je te rovove prema Miroslavu Škori i tom konzervativnijem biračkom tijelu toliko duboko iskopao tijekom ti nekoliko mjeseci pred kampanje i kampanje da ti ljudi sebe koji su do jučer bili možda glasači HDZ-a i na prethodnim izborima su definitivno podržali Kolindu Grabar-Kitarović, više se nisu mogli zamisliti da glasuju za nju. To je um, odnos prema Miroslavu Škori, prema našoj kampanji, pa u krajnjoj liniji odnos prema tim biračima koji su stali u Škoru, uh, HDZ nastavio stvarati jednu užasno negativnu atmosferu čak i u drugom krugu. Ko ne glasa za uh, uh, Grabar-Kitarović je izdajnik, neprijatelj domovine, komunist, i, i, I zapravo se e, te ljude koji su vjerojatno u drugom krugu razmišljali da je glasko kolindi Grabar kitarović mjesecima na svoj vrsta način zlostavljalo, gdje su oni rekli sad baš neću. Evo. Tako da mislim da je, da je demotivacija tih ljudi HDZ ovom dosta agresivnom kampanjom e, po meni bila ključnija od bilo koje poruke Miroslava Škora. Zašto? zato što u drugom krugu ljudi su suočeni s binarnim izborom ili ovaj ili ovaj. Koji god su poruku prije toga čuli, jasno im je da neko od ovih dvoje će biti predsjednik. Dakle, mislim da ta poruka Škorina ne bi bila toliko možda odjeknula ili imala utjecaja, jer on je u krajnjoj liniji u ono svom videu gdje govori da će on zaokružiti hrvatski narod, rekao što će on napraviti, da on osobno ne može glasovati ni za jedno mm. od njih dvoje, ali da svako prema svojoj savjesti i iziđe i glasuje. Svakako izađite i glasujte kako vi mislite da treba. Dakle, nije on decidirano rekao nemojte za nju. Ili dajte da Melanović. Tako da. je. Dakle, mislim da je, ja bih rekao da, da su taktički potezi HDZ-a bili puno, na kraju su ih puno skuplje koštali njihovi vlastiti potezi nego bilo koja poruka Miroslava Škola. Ja mislim da je to više banje izvlačenje, zato što je cijela ta kampanja Kolinde bila jako loša marketički pristup, jako puno gafova, kikseva. I low energy, isto niska Tako energija. Je. Ja, jako malo, jako, čak u jednom periodu su isključili sve oglase, negdje oko nove godine, što, što ti se ono pred drugi krug ne smije dogoditi. Hm. Tako da, da ja mislim da je to ono prebacivanje sad krivnje na, na drugog kandidata koji više nije u drugom krugu, totalno bez veze, da se trebali više fokusirati na sebe i kako unaprijediti svoju kampanju. Uh, Trump ili Biden? Mislim, ne ja moram vjerojatno pitati kog bi radije, da mu je klijent, ali dobro, bolje drug će postaviti pitanje. Da mi je Biden klijent, šta raditi s njim mimo ovo koronavirusa? Kako, evo da ste u američkim izbore, koliko on tu da, da energije, koliko bi vas motivirao Biden za neku jaku kampanju? Pa ja moram priznati da se ne mogu, ne mogu zamisliti da radim <laughs> Bidenovu da kampanju i da, <laughs> to je i, ja i, da i da ovaj, od njega nešto ne. u ovom trenutku napravim. Da. Biden je. Biden, ano, je koji koji Biden je čovjek koji je imao veliku političku karijeru. Uh, mislim da u kontekstu Hrvatske i ovog dijela Europe dobar poznavatelj prilika tu. Uh, dakle, nije Biden za Hrvatsku nekakva elementarna nepogoda ni u kojem smislu. On je čovjek koji je on stvarno imao dobru političku karijeru i jedan od onih umjerenih demokrata. Problem je što je on na zalasku svoje karijere, to je evidentno što on sam ne daje, neku, ne daje neki tempo toj kampanji, a ovi oko njega su, ja bih rekao da njima Biden poslužio da jedno dosta raznorodno biračko tijelo demokrata ujedine. Ipak je on imao podršku najširih krugova, umjereni je taj demokrat, svima je simpatičan, bio u svojim najboljim <kli> godinama i onda, budući da se ovi, ove sekte nekakve i, i, i različiti tabori unutar te današnje demokratske sljedbe koja je dosta u ljevo otišla, nisu mogli konsenzusom pronaći svog kandidata. Na kraju je Biden ispao čovjek kompromisa onda su mu stavili kamalu Harris da mu bude, da mu bude potpredsjednički kandidatkinja jer je ona kao aktivisti, više aktivistica, više ljevija, ali i ona je nikakva u ovoj kampanji, I ona je niska, niskoenergična jer je očito cijela kampanja takva. Da, i ona mi je nestala zadnjih dana, ne, ne vidim ne. Ne, tako da, tako da je zapravo cijela priča potpuno niska energija i ne znam što se treba dogoditi da oni ovih zadnjih dana se reanimiraju, evo stvarno ne znam. Kamala mala me posjetila na Mike Pence, idemo već prema kraju, a da ne zaboravim to pitanje. Dio je kampanje, očito onda i borat, puštanje filma, jel se možete vi složiti, jel je to nešto što utječe na izbore. A, vidimo i čitav niz zvijezda na Twitteru iskače ova pjevačica, ova glumica, izađite na izbore. A, naravno, većina je to dio holivudskih glumaca protiv Trumpa. Sad Ajde, dok ja iskopam svoje podatke, uh, uh, Marijan da. će ti sada gledaju Trumpa, može Borata u oči izbora. Koliko znači taj dio Hollywooda i svega danas utječe na izbore? Pa mislim definitivno je takva njihova kultura gdje se svi praktički uključuju u te same izbore. Od poduzetnika, glumaca, razno raznih celebritija, influencera. Svako zauzima svoj nekakav stav i propagira određenog kandidata I, i mislim to nije ništa novo. Na prošlim izborima jako puno njih je ustalo i stalo na stranu Hillary Clinton ali na kraju to, to, jednostavno nije pomoglo, ali Trump imao takvu komunikaciju da je rekao i oni su dio establishmenta, mm. <laughs> svi su protiv mene. Ovaj, Ova sa Giulianijem, ne znam, ste gledali isto Bora 2, ono, postala isto top tema, tamo snimljen je li na krevetu u hotelskoj sobi. Čovjek kaže da je samo uvlačio košulju, hlače, moguće i to, ne ulazim, ali u svakom slučaju postala je tema. Ipak Giulianij je prvi suradnik Trumpa danas. To, da. Mislim Znaš, da to neće baš pretjerano utjecati na njegove, njegove birače najzagriženije jer oni onak prate samo njega, njegov Twitter, Fox News i nj, njemu je samo tu da ih motivira da izađu i to je to. Znaš kako ja gledam na te da. neke stvari? Znači demokrati cijelo vrijeme žive u jednoj iluziji da je pola Amerike biralo Donalda Trumpa jer misle da je on dobar čovjek i sad će oni njega ocrniti, evo on je, voli mlađe ženske, seljačina je, primitivan je i onda će oni reći, a super, idemo mi za Bajdena. Dakle, jedna više desetletna razočaranost političkim strukturama dovela je do izbora Donalda Trumpa. Njega nisu ljudi birali. On je bio najbolje od ponuđenog u tom trenutku sa dosta tih komparativnih prednosti o kojima smo ovdje pričali kao persona. Dakle, on nije izabran zato što je divan i sad ćemo mi reći ne on je ovakav, on je onakav. I znači ljudi a super, onda ću birat Bajdena. Dakle, to se neće dogoditi. a mislim da demokrati i dalje idu sa tom nekakvom emocionalnom ucijenom. Nemojte ga birati, on vam nije dobar čovjek. Oni njega nisu birali zato što su mislili da je divan obiteljski čovjek, krotak, ponizan, ide u crkvu svake nedjelje. Dakle, nije on zato izabran. Pričali smo malo o anketama, pričali smo o ovim nekim stvarima da se uglavnom taj establishment i ti hollywoodski glumci, to, sad smo se toga dotakli, svrstavaju uz uz Bidene i uz demokrata, ali meni su recimo dosta zanimljive brojke s društvenih mreža zadnjih mjesec dana. Dakle, u posljednjih e, 30 dana službeni Trumpov Facebook dobio je 130 milijuna reakcija, a Bajdenov E, mjesec dana prije toga osamdeset 86, a bidenov 10. Dakle raste broj reakcija putem Facebooka i na jednog i na drugog kandidata, ali puno više na Trumpa koji je sad 7-8 puta, dakle ima više reakcija ljudi na Facebooku od Bidena. E, Instagram, e, posljednjih 30 dana Trump 60 milijuna lajkova like i komentara, Biden 34, e, a mjesec dana prije toga Trump 39, Biden 13. Dakle tu je Trump uvjerljivo prvenosti na Instagramu. I na kraju YouTube, Trump 207 milijuna pregleda u zadnjih 30 dana, Trump 29. A znamo... A što, što želiš reći? Samo nam uh... daješ pregled ili... Ne. ne može, naravno, ne možemo mi na temelju statistike društvenih mreža odrediti. Htio spomenuti primjer Kola Kušića koji bi isto se pozivao na reakcije na Facebooku, pa evo, ja definitivno pobjeđujem. Ne, no. ne mogu reakcije s Facebooka uh, govoriti ko će postati predsjednik jer bismo se mi sad mogli na to kladiti i zaraditi fine novce, <laughs> a, ali da indikativno da je ovolika razlika na društvenim mrežama, dok s druge strane konvencionalni mediji ankete govore drastično drugčiju mm. priču, istina je očito negdje između. I zato mislim da su izbori puno neizvjesniji nego što ljudi koji podržavaju Joe Bidena misle da je. Samo ne treba, još, još bi ja možda malo objasnio te brojke da jednostavno Trump je veći brend i izvan SAD-a i to isto treba imati na umu. Da Trump ima jako puno followera i u Europi, i u Africi, i Aziji i svugdje. Tako da on ima zato vjerojatno puno više tih pregleda. Vjerojatno imaju i SAD u SAD-u, naravno da vodi, ali kažem on je puno veći brand postoji i jako puno ljudi je privukao kod sebe, tako da vjerojatno i to neki razlog. Pa da, svima nam iskače Trump kad god kliknemo onaj komentar sa najviše lajkova like reakcija, neki čovjek iz Nigerije, iz Laosa i to. Sad ne znam koliko to stvarni ljudi ili ne, ne znam. Ali, ali, ali recimo isto još jedan trend koji sam primijetio na TikToku, ono društvena mreža koja jako raste, Trump totalno dominira. Znači tamo ga svi obožavaju, plešu s Na, njim. Kako to? Evo? A, pa evo, ne znam, to je mlađa populacija. Očito je mi Trump zanimljivo. Ono što smo već spominjali, Mate ja, znači više energije, više energije pokazuje znači, te plesovi, nekakav nastup, znači, dolazak s helikopterom. želiš mlade, Energia, Apsolutno, energija. neće ih privući neko ko je ono star, ko, ko ne, ne, želi ništa. Mislim, oni su slično, slično je starosti, imamo to tako reći, nekoliko godina razlike, ali Trump je puno energičniji u nastupu. I je ono rekao bi ovoga, tu je bajdana. bitno, e, to mi isto vi kažete, pogotovo Mate ti mi kaže koliko je onda stvarno to je istina. Znači Trump je i tada i nakon što je predsjed, znači četiri godine, u Bijeloj kući u na čelu Washingtona, znači tad mu je bilo i danas strategija da ono protiv establishmenta. Znači, to analize govore, zašto su mladi za njega? Jer on dalje sloj kao borac protiv Buntom. establishmenta Buntom. i ono zavjere tih medija i onog i establishmenta starog kova. A koliko je on zapravo protiv establishmenta? Čovjek koji je steko bogatstvo je li, u tom sustavu koji je kakav je. Gle, sve ovisi kako percipiramo establishment. Ako ljudi percipiraju establishment kroz tu nekakvu koaliciju e, političkih struktura, lobista i medija, onda Trump doista jest oponent jer ga ovi napadaju iz, svog, iz svih oružja e, posljednje četiri godine. Ja mislim da je to recimo veliki taktički problem e, svih tih struktura koje naginju demokratima, da nisu izvukle pouku iz onih izbora da dok god postoji tolika polarizacija da će ljudi masovno birati Trumpa. Da su oni olabavili prema Trumpu ove četiri godine, njegova šansa za reizbor bila bi puno manja. Naime, njegova baza, njega čini dobrim očima njegove baze sama činjenica da ga napada i Washington Post, CNN, New York Times, pojedine lobističke grupacije i slično. Dakle, samo je, samo je u tom smislu taktički trebalo uh, uh, smanjiti, smanjiti te tenzije jer on je čovjek polarizacije, on je čovjek tenzija. Trump, to je njemu idealan, idealno igralište na kojem on igra gdje postoji velika podjela i velike mm. tenzije. I zapravo bez tenzija on bi puno teže prošao. I mislim da su njegove šanse još uvijek jako, jako dobre. Ovo sve, kao što imate rekao, motivira njegove birače. On je napravio u kampanji jako dobru stvar jer ima kreirao jednu stranicu Trumps Army gdje on u biti objašnja svim svojim fanovima ok, kako mi možete pomoći. Možete ovako, skinite Instagram, pišite ove hashtagove, lajkajte, šerajte, komentirajte. On je totalni vodič za sve svoje fanatike napravio i oni su dosta aktivni. Da, dost ljude koji Tako. tjera ta energija koja će besplatno to sve radi dan Tako. i noć. Jer to je Lijepi ono, borimo se poruke. svi protiv, tog fej, protiv tih fake media i znači to je to. Znači to njih najviše gura. A, dobro, koliko je on krivi zapravo za to? Polarizirano jako društvo u Americi. Nije da nikad nije bilo, ali sad je jako, jel on, mogu reći, kriv za to. I onda naravno ima sad puno tih, ti si rekao nazvao fanaticima njegovim koji će činiti sve i krsati mreže dan i noć. Ali prethodno on polarizirao društvo do krajnjih granice. To je moj dojam, jel tako, Saki, jel želiš od mene kontroverzu za kraj, <laughs> <laughs> ajde da, da prvo Marijan. <laughs> pa ja mislim da je da je to njegova, njegova nekakva strategija jer teško bi on natjerao te ljude da, da izađu na izbore ako su svi ovako je normalna situacija ako nije situacija ako je sad ovakva situacija su svi mediji cijeli establishment sve zvijezde protiv njega ajde običan narod vi mene podržite idemo ih pobijediti i on na tome ja mislim skuplja i mobilizira tu svoju vojsku glasača plus ono što smo spominjali čitavo vrijeme jako puno energije i jako dobra kampanja <laughs> Kaže i kontroverzu za znači, kraj. ja ne mislim da je Trump uopće kriv za polarizaciju u američkom društvu. Okay. Ona je puno prije njega postojala za vrijeme obamina dva mandata došlo je do usijanja sjetimo se i Tea Party, prosvjeda s jedne strane pa onda krenuli su prosvjedi u fergusonu e, oko, oko rasnih tema i slično dakle trump je osoba koja iskorištava tu polarizaciju da bude tu gdje je on je čovjek koji na tome možda možemo reći parazitira on nije neko kome je u interesu pomiriti te razlike biti predsjednik svih pružiti ruku i onoj drugoj strani od njega to ne treba očekivati ali on nije doveo do polarizacije, on ju samo iskorištava. Evo ga, na kraju smo u ovog razgovora. Ono što najbolje, ja imam još jako puno pitanja za vas. Bilo jako zanimljivo i još bi vas mogao dugo slušati. Stvarno smo puno od toga i prešli. I imate li vi šta bitno za kraj poruče da vas ja nisam pitao nešto vezano uz ovu, ovu noć? Keep America great. <laughs> A ništa, pripremite jako puno kave i pratimo izbore. Super. Hvala vam puno i vidimo se onda. Nakon izbora, pa ćemo vidjeti ko je pobjedio i šta nas čeka dalje. Hvala, Hvala vam. Na Hvala na pozivu. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Pratite nas dalje u Večernim podcastu. Znam da vas većina nije zapratila kanal Večernjeg na youtube Učinite to sada i pratite još ovako dobrog sadržaja. Hvala vam puno.